Evo, kiša je počela malo, pomalo. Kako je bilo? Poštovani načelniče glavnog stožera Hrvatske vojske, poštovani kolega i ministre hrvatskih branitelja, poštovani članovi saborskog odbora za obranu, poštovani saborski zastupnici, vaša ekscelencijo veleposlaniče Kohorst, poštovani župani i gradonačelnici, dosadašnji ministri obrane i načelnici glavnog stožera, umirovljeni generali i admirali Hrvatske vojske predvođeni generalima Anton Gotovinom i Mladenom Markačom, predstavnici braniteljskih udruga, gardijskih brigada i specijalne policije, dragi hrvatski branitelji, invalidi Domovinskog rata, zamjeniče zapovjednika Nacionalne garde Minnesote, vojni izaslanici partnerskih i prijateljskih država, generali, admirali, vojnici, dočasnici i časnici pobjedničke Hrvatske vojske. Zadovoljstvo mi je sve vas skupa pozdraviti ovdje na vojnom poligonu povodom provedbe vojne vježbe Velebit. Dobrodošli u obitelj Hrvatske vojske. Želim se zahvaliti svima vama koji ste se odazvali našem pozivu i nazočili ovom važnom događaju Hrvatske vojske. Jedna od temeljnih misija Hrvatske vojske je pomoć civilnim institucijama i hrvatskom narodu. Stoga nam je izuzetno bitna dobra suradnja s lokalnom zajednicom i područnom samoupravom. Zato se posebno zahvaljujem županima i gradonačelnicima gradova u kojima žive i rade hrvatski vojnici na današnjem dolasku. Današnjim prikazanim sposobnostima, združenim djelovanjem, manevrom i vatrenom potporom mogli ste se uvjeriti u moć Hrvatske vojske. Provedbom vojne vježbe Velebit, Hrvatska vojska dokazala je kako je u potpunosti spremna za provedbu svoje temeljne misije obrane Republike Hrvatske. U vježbi su istovremeno na 11 vojnih lokacija diljem Republike Hrvatske u neprekidnom trajanju 72 sata sudjelovale sve grane Hrvatske vojske s 5.500 vojnika, što u vježbu čini najsloženijom vježbom od završetka Domovinskog rata. Uspješno smo provjerili sposobnosti usklađenog i koordiniranog djelovanja različitih vojnih sposobnosti svih organizacijskih cjelina Hrvatske vojske, što je bio i ujedno i primarni cilj vježbe. Današnja vježba kojom ste svjedočili samo je kruna dvogodišnjeg mukotrpnog rada i vjerujte kako je mnogo znoja proliveno prilikom obuke i pripreme za ovu aktivnost. Zato se želim zahvaliti svim vojnicima, dočasnicima, časnicima, direktoru vježbe, načelniku glavnog stožera, na napornom radu i u fazi planiranja, pripreme i provedbe ovako zahtjevne vježbe. Svi su pokazali da su istinski profesionalci, izvrsno obučeni i spremni na sve izazove u svojoj službi. Hrvatski vojnik je danas, baš kao i 90. godina, tijekom rata, pokazao da su ljudi najvrijedniji dio našeg sustava. To je prepoznato Ministarstvo obrane i glavnom stožeru. Učinjene su konkretne stvari čime su poboljšani radni uvjeti vojnika u vojarnama, te su vraćena nepravedno oduzeta materijalna prava vojnika. Hrvatsku vojsku vratili smo gradove Sinj, Ploče i u naš herojski grad Vukovar. Evo tu je i gradonačelnik Vukovara kojega isto pozdravljam. A pred nama je povratak u Varaždin. Evo tu je s nama varaždinski župan. To ćemo ispuniti krajem godine
i tu je i Anđelko Stričak iz naših Puma i u Pulu. Osim što hrvatski vojnik živi bliže svoje obitelji i što je skraćeno vrijeme reakcije u slučaju pojave sigurnosnih rizika, Hrvatska vojska je pouzdan partner i lokalnoj zajednici. A najznačajniji doprinos očitovao se tijekom velikog snježnog nevremena koji je pogodio Ličko-senjsku, Primorsko-goransku županiju, gdje tijekom poplava koje se pogodile Sisačko-moslavačku. Evo tu je s nama župan, zna što smo učinili u sinergiji sa svim drugim sastavnicama sustava domovinske sigurnosti. Zatim Karlovačka županija i tako dalje. Ova godina brojem intenzitetom požara ne može se usporediti sa 2017. Međutim, vidjeli ste kako se u trenutku razbukta veliki požar koji je onda ozbiljna prijetnja životima naših ljudi. Ali pravovremenom reakcijom svih sastavnica domovinske sigurnosti te uz pomoć lokalne područne samouprave otklonjena je opasnost od vatrene stihije koja je prijetila mještanima Lokve Rogoznice, Pelješca, Metkovića, Cavtata i Kulinorinske. Naš narod mora uvijek biti prioritet Hrvatske vojske. Zato ćemo i u budućnosti uvijek biti na usluzi i pomoći civilnim institucijama i lokalnom stanovništvu. Hrvatsku vojsku danas obnavljamo i moderniziramo na svim područjima kako bi bili spremni pravovremeno odgovoriti na sve izazove koje nam budućnost donosi. Povijesnom odlukom Vlade Republike Hrvatske o nabavi višenamjenskog borbenog aviona spašena je budućnost opstanka Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Vidjeli ste u petak kako i moćni američki helikopteri, crni jastrebovi, dolaze u Hrvatsku. Zahvaljujem se još jednom našem ključnom partneru i savezniku u području obrane Sjedinjenim Američkim Državama na pomoći i na potpori u kontinuitetu u razvoju sposobnosti Hrvatske vojske i zato mi je zaista drago da je i veleposlanik i da su i general iz Nacionalne garde Minnesote danas s nama na ovoj vježbi. Nabavili smo pancer haubice i helikoptere Kiowa Warrior u čiji ste se sposobnosti uvjerili tijekom današnje vježbe. Ustrojavanjem satnije mornaričkog pješaštva razvijamo nove sposobnosti Hrvatske ratne mornarice. I tu sposobnost smo obnovili, mi smo pomorska zemlja i drago mi je za vrijeme ove vježbe ti dečki su isto na Žirju napravili vrhunski desant. Jačanje Hrvatske vojske nije prijetnja nikome, već je preduvjet mira, slobode i sigurnosti našeg naroda. Skupo smo platili svoju slobodu u pobjedničkom domovinskom ratu. Stoga nikada više ne smijemo dozvoliti da naše buduće generacije u Hrvatskoj moraju proživljavati one strahote i razaranja iz domovinskog rata. Moćna Hrvatska vojska jamac je da se to više nikada neće ponoviti. Mogu slobodno reći kako je danas Hrvatska vojska opremljenošću i sposobnošću izrasla ponovno u respektabilnu i modernu vojnu silu i to ste vidjeli na ovoj vježbi Velebit. Uvjeren sam kako bi i najzaslužniji ljudi za stvaranje Republike Hrvatske, izgradnju Hrvatske vojske, osim vas, tu, ali ljudi poput našeg prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, ratnog ministra Gojka Šuška, generala Janka Bobetka, Blage Zadre, Zvonimira Červenka, Andrije Matijaša Pauka, Damira Tomljenovića Gavrana i drugi bili zadovoljni današnjom hrvatskom vojskom. Ono što je isto jako specifično danas za Hrvatsku vojsku je što smo osnažili odnos prema domovinskom ratu. Sve važne obljetnice iz domovinskog rata obilježavamo posebnim pijetom, ponosno i dostojanstveno u sinergiji sa hrvatskim braniteljima,
sa udrugama iz Domovinskog rata, sa Ministarstvom hrvatskih branitelja, sa Ministarstvom unutarnjih poslova i sa lokalnom zajednicom i sa hrvatskim narodom. U gradu heroju i simbolu Domovinskog rata, gradu Vukovaru, vratili smo i postrojbu i promociju svih vojnih škola. Vojsku prožimamo simbolima i vrijednostima Domovinskog rata. I zato mi je zaista drago da su i na današnjoj vježbi simboli Domovinskog rata general Gotovina i Markač, i vi ste dio obitelji Hrvatske vojske. Ja bih vas zamolio da ih svih još jednom pozdravimo ogromnim pljeskom. Namjeravamo stati na svim ovim projektima. Pred nama je još puno izazova. Nastavit ćemo i dalje aktivno jačati Hrvatsku vojsku. Želimo da se razvija na pravi način. Ona je jamac sigurnosti i opstojnosti Republike Hrvatske i svih njezinih građana. A svi znamo kako je sigurnost prvi uvjet za privlačenje investicija, razvoj turizma i gospodarskog rasta. Dragi gosti, želim vam se još jednom iskreno zahvaliti na vašem odazivu i na potpori koji ste pružili Hrvatskoj vojsci tijekom priprema vježbe u vašim sredinama. Nadam se kako ćemo i u budućnosti nastaviti dobru suradnju. I ono što je sada ključ, gradimo sustav. Sljedeću ovakvu vježbu održat ćemo 2021. godine, kada slavimo 30. obljetnicu postojanja Hrvatske vojske. I ono što svi očekujemo, očekujemo kako će tada moć Hrvatske vojske pokazati višenamjenski borbeni avion F-16, Oluja i Bljesak, te helikopteri Crni Jastrebovi. Hvala vam.